A sada je na redu naš gost, a večeras je to idejni začetnik i osnivač Muzeja čokolade Zagreb Domagoj Cerovac. Zagreb, ali i cijela Hrvatska dobili su Muzej čokolade, a sve zahvaljujući mom današnjem gostu. Sa mnom je u studiju gospodin Domagoj Cerovac iz Muzeja čokolade, osnivač i autor zapravo same ideje. Možete li nam objasniti kako je zapravo potekla cijela ideja o osnivanju tako jedinstvenog muzeja? Ja, da, prvo bi možda rekao da nije samo mojom zaslugom, osnovali smo ga skupa supruga Dužica i ja i imali smo oko sebe krasan tim ljudi koji su s nama radili na realizaciji te ideje. Nama je postala nekakva interna šala kada nam ljudi pitaju otkud nam ideja, kada nas pohvale kažu kako dobra ideja, jer zapravo ideja je nešto što se vrlo lako dogodi, a realizacija je ono što je izazovno i što je trebalo postići. Ideja nam je došla kad smo bili na jednom obiteljskom putovanju s našom djecom. Tada smo imali dvoje djece, 11-godišnju Anteu, 5-godišnjeg Frana tada. I bili smo s njim već u nizu muzeja čokolade, da bi na kraju izašli iz jednog muzeja čokolade u Europi. I Antea je prokomentirala kako je njoj to bilo tako dosadno da više nikad ne želi ići u nijedan muzej čokolade. I na putu nazad smo imali vožnju auto nekih 8 sati u kojoj smo razgovarali o tome što nam se na tom izletu svidjelo, što nam se nije svidjelo. Između ostalog smo se dotakli toga što nam se najmanje svidjelo i tu su se svi složili da je to bio muzej čokolade, što je vrlo atipično ako imate malu djecu sa sobom. Tu vožnju smo ne iskoristili razgovarajući o tome pa kako bi izgledao nekakav savršeni muzej čokolade, koji bi se sadržaj imao, čime bi se sve bavio. I to smo nas gledali sa stajališta i 11-godišnje curice koja je rekla da bi ona voljela imati više nekih sadržaja koji su lijepi, gdje se može i slikat, onda 5-godišnjeg dječka koji je htio sadržaj za igru, onda nas koji smo htjeli nekakav cjeloviti doživljaj gdje smo htjeli imati degustaciju koja je smislena, koja je kvalitetna, gdje se sva osjetila podražuju. I na kraju kad smo došli do Zagreba smo imali cijeli koncept spreman i onda smo ga samo još trebali realizirati. Koliko je bilo zahtjevno osmisliti cijeli interijer i na koji način ste prikupljali sve eksponate? Eksponati su zapravo najizazovniji dio u svemu jer nemate trgovinu za muzeje čokolade pa da dođete i da kupite. Mi smo već prije imali jednu kolekciju najviše porculanskog suđa, za to mi je Ružica već prije imala strast. Tako da već je postojala nekakva osnova, međutim smo onda krenuli sa eksponatima obilaziti buvljake što u Hrvatskoj, što međunarodno, kupovati na aukcijama iz Europe, iz Amerike, iz drugih država svijeta. Zafrkali smo se da nam je jedan od najvećih dobavljača u firmi bila pošta, zato što smo sve živo morali naručivati, dostavljati. U Hrvatskoj je vrlo malo toga sačuvano, nažalost, i naših vlastitih stvari, tako da je to bilo teško nabaviti. A što se dizajna interijera tiče, smo imali veliku pomoć u dizajnerici unutarnjih uređenja Željke Zrnić koja je osmislila taj vizualni izričaj koji smo na kraju pretočili u stvarnost. Mi smo imali ideju kako će se kretati kroz muzej, mi smo znali koji će prostori biti, znali smo da hoćemo kronološki ići, da svaki put kada dođete u neku vremensku zonu, da u njoj degustirate čokoladu na način na koji su osobe koji su u tom vremenu konzumirale čokolade i konzumirale, tako da kada uđete u muzej najprije se nađete u džungli Mezoamerike i onda i kušate prženo zrno kakaa kao što bi ga kušali Asteci ili Maje, onda dođete u iduću prostoriju koja se bavi konkistadorima koji su došli na područje Srednje Amerike i tamo se upoznali sa indijanskim narodima i onda su oni čokoladu pili kao čokoladni liker, pa kušate 100% tekuću čokoladu i tako se krećete kroz povijest sve dok ne dođete do bijele, mliječne, rubi čokolade, putem i na žlicu tekuću čokoladu kušate, ali sve u svom trenutku i sve sa vrhunskim sastojcima, tako da je gušt na razini. Kakve su reakcije posjetitelja kada uđu u muzej, kada shvate da je on koncipiran kronološki? Koje vremenske zone možda izazivaju najviše oduševljenja?
Najviše se voli slikati u prostoriji koju zovemo dvor, koja se bavi vremenom od 17. stoljeća do negdje 19. kada je čokolada tek stigla u Europi, kada se širila među dvorovima, među plemstvom, jer je to bilo jedno vrlo ekskluzivno piće, slično današnjem šampanjcu. Znači napitak koji je bio isključivo za odrasle, isključivo za posebne prigode, isključivo nekakvoj gorkoj varijanti. Znači djeca ga nisu konzumirala, niti ga je prosti put konzumirao. Ta prostorija je raskošno uređena i tu se vole slikati. Djeca u pravilu najviše vole srednju prostoriju koju zovemo laboratoriji, u kojoj mogu isprobati svoje osjetila, gdje postoji mirisarnik, gdje postoji ormar, gdje mogu na dodir pokušati prepoznati razne sastojke koji se stavljaju u čokoladu i gdje imate 3 vrste tekuće čokolade koje na žlicu jedete koliko vam odgovara. I to je, kažem, djeci najdraže, ali zapravo je to svima najdraži dio uglavnom. Kakve su bile prve reakcije prvih posjetitelja? Pretpostavljam da je to bio bum, jer muzej čokolade je zapravo još uvijek, ako se ne varam, jedinstven u Hrvatskoj. Jedino u Zagrebu postoji i vjerujem da je bilo puno zainteresiranih ljudi koji su htjeli otkriti o čemu se tu zapravo radi. Naš muzej je jedinstven i u Hrvatskoj i kao takav, kao koncept je jedinstven i u svijetu. Znači postoji još muzeja čokolade, uglavnom su to muzeji koji su neke ispostave tvornica gdje onda pričaju poglavito o proizvodnji i o svojoj povijesti. I tu ima fantastičnih primjeraka po svijetu gdje se stvarno isplati ih posjetiti, ali ovaj način na koji smo mi napravili, koji se bavi uglavnom poviješću, nešto manje proizvodnjom, gdje i degustirate korak po korak, gdje onda na kraju možete i kupiti čokolade nekakvih hrvatskih malih artizan i kraft čokolatijera koji se glavno ne mogu naći uopće po trgovinama, to je stvarno jedinstveno kao tako u svijetu. Mi smo otvorili netom prije korone, znači zadnji tjedan 11. mjeseca 2019. Mi smo 2 mjeseca radili, onda je došao lockdown i u ta 2 mjeseca smo imali nevjerojatnu posjećenost. Bili smo među 10 najposjećenijih muzeja Hrvatske u tom trenutku, nismo imali nikakvu veliku kampanju niti PR podršku. To je jedan obiteljski projekt koji smo uspjeli kao obitelji sa svim našim kolegama koji rade odlično izgurat. Međutim, odaziv je bio fantastičan zato što su ljudi dobili uglavnom više nego što su očekivali. Neki su očekivali slastičarnu gdje će doći jest čokoladu i onda su bili ugodno iznenađeni svim sadržajima koji se pružaju, interesantnim podacima, informacijama koje su mogli naučiti, interaktivnim sadržajima. A drugi su pak očekivali baš muzej, da će biti suhoparan i onda im je bilo zabavno to da mogu, ne znam, sjesti u vreću u kakvoj se prevozio kakaovac davnih dana, sjest na bicikli, provozat ga kao u tvornici Vilija Vonke, da su vidjeli neke čokolade iz svoje mladosti, životinjsko carstvo iz 60-ih. Ima jako puno tih nekih elemenata koji rezoniraju sa posjetiteljima, sve ovisno o tome koji kako. Spoj zabave i edukacije, upravo zato vaši su česti gosti školske grupe. Je li to tradicija još uvijek? Je, sada baš trenutno nije, znači za vrijeme ljeta uglavnom školskih grupa nema, međutim su sa popuštanjem mjera krajem prošle godine su nam se i vratile školske grupe. Kod nas je jedan jako zahvalan spoj između zabave i edukacije, taj edutainment koji se promovira. Tako da je djeca i saznaju puno toga, a ujedno im je i ukusno i zabavno. I može se jako puno različitih sfera dotaknuti. Kod nas se može razgovarati i o biologiji s obzirom na stablo kakaovca ili na to način na koji se oprašuje, ima tu puno specifičnosti i o povijesti, i o geografiji, od kud dolazi što, i o proizvodnji, jer objašnjavamo i proizvodni proces. Imamo i vodstvo i na hrvatskom i na engleskom koje uvijek dajemo uz grupe, tako da nam dođu škole koje odrade vodstvo na engleskom ili sve legende pišu bilingvalno. I u međuvremenu imamo i virtualne vodiče gdje imamo prevedeno i na njemački i na talijanski, tako da i tu još postoji dodatna mogućnost da se obrađuje i taj dio terenske nastave. Znači, u terenskoj nastavi mogu cijeli gro predmeta obraditi kad se već nađu kod nas. Muzej čokolade uz sve ovo sudjelovao je i na brojnim festivalima, također natjecao se i za brojne nagrade kada govorimo o inovacijama u polju kulturnog turizma. Zadnji puta sam bila kod vas 2020. Vjerujem da je od tada bilo još dosta nagrada koje su otišle baš u vaše ruke. Bili smo i na 55. Zagrebačkom salonu smo bili finalist, bili smo na Design Weeku shortlistani, dobili smo Big C-ovu nagradu za storytelling,
u turizmu, dobili smo nagradu hrvatskih povijesnih gradova. Tu smo dobili 3. mjesto, isto storytelling u kulturnoj baštini. Znači, u tom nekakvom segmentu edukacije i kulture sa nekom dodanom vrijednošću koja je i zabavna, ali opet nije zabavni park. U pravilu, kada se prijavimo, nas i prepoznaju i jako dobro prolazimo. Neka budućnost muzeja bude i dalje obojana ovako lijepim vijestima. Želim vam još puno nagrada i naravno još puno uspjeha. Puno vam hvala na pozivu i na lijepim željama.